hokejaši Medveščaka u velikom su se stilu vratili kući. U 14. ovosezonskom nastupu u KHL-u ostvarili su 6. pobjedu. Oni su u Domu sportova ovoga puta svladali Slovan iz Bratislave s uvjerljivih 6-0. Medveščak je u prvih 20 minuta stekao 2 gola prednosti zahvaljujući Larkinu i Giru, da bi sjajnim ulaskom u drugu trećinu riješio pitanje pobjednika. Pogotke za povećanje prednosti postigli su Brule, Hedberg i Glumac, da bi golijadu u srednjem periodu svojim drugim golom zaključio Giru. Svoj doprinos pobjedi dao je i vratar Danny Taylor, koji je uspio obraniti svih 31 udarac gostiju iz Bratislave. Medveščak se trenutno nalazi na 11. mjestu zapadne konferencije sa 18 bodova, dok je Slovan sada 13. na zapadu s 15 bodova. 8. mjesto, posljednje koje vodi u doigravanje, trenutačno drži Spartak iz Moskve, koji ima 22 boda iz 13 susreta. U sljedeće dva nastupa Medveščak će ugostiti vodeće sastave zapadne konferencije. Ove nedjelje Zagreb stiže SKA iz Peterburga, a u utorak na Megdan Medveščaku će CSKA iz Moskve. 6-0 protiv za derbi, tako da stvarno je dobro kad ove su utakmice smo odigrali tamo, ima neke što smo zaslužili izgubiti normalno, ali borili smo se za svaku, imali smo dosta prilika, nije ništa ulazilo u branku, a večeras je kada sve ulazilo, tako da dobro je dobiti ovako sa puno golova razlike za moral i za publiku i za nas, da sad smo dvije utakmice zaredno, sad trebamo jednostavno nastavljati tako, ako ćemo se popeti u rankings. Pa znamo da su to dvije najbolje ekipe u ligi, da neće biti ista utakmica kao večeras, ali smo kući, sad smo dobili malo isto ovoga samopouzdanja, tako da trebamo nastaviti jednostavno jako raditi, trebamo biti bolji nego večeras, zato što večeras smo dosta grešaka napravili, protiv tih ekipa trebamo stvarno biti čisti u našoj zoni i napokon isto igrač više, dali smo dva gola večeras, ja mislim na igrača više, to će isto biti velika stvar protiv te dvije ekipe. Medvjedi su poticajno krenuli u sezonu, onda na jednom stali, posebno na posljednjoj višetjednoj gostujućoj turneji, gdje su do dvoboja sa Salavatom imali 4 neugodna poraza za redom. Tako da je Slovan došao kao melem na ranu. Pitamo ovog sasitog Dalmatinca u redovima Medvjeda što je poslo po zlu na tim utakmicama, a da su protiv slovačke ekipe izgledali ovako goropadno. Kad smo počeli dobivati 3 utakmice, bili smo brzi, bili smo fizički jaki, jednom smo išli naprijed, a onda smo poslije počeli igrati ka Rusi i ne možemo na taj način dobiti utakmice. Trebamo igrati naš stil, naš hokej i jednostavno tako ćemo moći pobijediti te dobre ekipe. Nakon mjeseci nešto utakmica, a isto pitanje smo plasirali Bezini prije nekoliko tjedana. Vidi li i dalje Medvjede kao ekipu vrijednu play-offa ove sezone, iako je naravno cijela priča još jako daleko. Je li optimist? Pa normalno da sam uvjeren, zato što imamo ekipu i vjerujemo u sebe, tako da govorim, bija dug period na putu, mjesec dana to je dosta dugo, puno ozljeda, tako da ajde, nismo dobili dosta bodova, ali nismo se toliko ni udalili od te play-off crte, tako da ako nastavimo, sad smo ova večera su tako, prošli smo ispred Slovana, ovo je bila stvarno važna utakmica i trebamo jednostavno par utakmica zaradno dobiti da se vratimo u dobru poziciju za play-off.